I pozdrav braćo, dobrodošli u novi klip. Danas pokazat ću vam kako da povećate FPS u svakoj igrici. Pokazat ću vam ultimativni boost za vaš Windows, tako da ove postavke možete uraditi na Windows 11, princip je isti. Ljudi moji, prije početka klipa obvezno ostavite like i subscribe i uključite zvono da ne biste propustili nešto slično. Prvo što treba da uradite je da pritisnete Windows dugme i upišete PC, zatim otvorite ovdje svojstva i vidjet ćete ovdje s desne strane Advanced System Settings, pritisnite to i otvorite ovdje Settings. Otvorit će vam se Performance option ovdje, vama je vjerovatno sve ovo čekirano, tako da bi dobili veći boost i veći FPS u igricama, ovo vam mnogo troši na Windowsu. Ovo su Windows dodaci koji toliko nisu bitni za vaš PC, tako da ovdje izaberite Adjust for Best Performance. Čekirajte ovdje glatke stranice fontova ekrana i prikaži sadržaj prozora pri prijenosu. Idite ovdje Apply, idite OK. Čim ste ovu postavku primijenili, vidjet ćete da je vaš PC mnogo brži nego što je bio. Sada idemo dalje. Otvorite Windows dugme i upišite MSI config. I otvorite sistem konfiguraciju, idite ovdje na boot, idite Advanced option i pritisnite ovdje čekirajte ovo number of processor, izaberite ovdje najviše koliko imate. Ja imam 8, tako da čekirajte najviše koliko vi imate, idite OK, idite Apply, idite OK. Restartujte vaš PC i idemo dalje. Opet otvorite Windows dugme i upišite postavke. Zatim prijeđite ovdje na sistem, idite ovdje Notification and Action. Iako vam je ovdje uključena notifikacija, sve ovo isključite jer mnogo troši FPS u igrama. Vratite se ovdje gore na Home i izaberite ovdje Gaming. Spustite se ovdje na Game Bar, isključite Game Bar, zatim prijeđite na Game Mode i također isključite. Vratite se opet na Home i otvorite ovdje personalizacija. Prijeđite ovdje na Colors i vidjet ćete ovdje da vam je uključeno transparentnost, to isključite jer mnogo vuče FPS u igrama, pošto vam je uključen efekt prozirnosti na Windowsu, to obavezno isključite. Vratite se opet na Home, otvorite ovdje Privacy i vidjet ćete ovdje na General, obavezno isključite sve ove sekcije. Spustite se ovdje na Location, scrollajte prema dole i idite ovdje izbriši historiju lokacija. Vratite se opet na Home, pritisnite opet System ovdje, idite na Storage. Pričekajte da vam se ovdje ovo učita. Kada vam se ovo ovdje učitalo kao meni, ovdje na Temporary Files pritisnite to i kada vam se ovdje također učitalo, idite Remove Files. Kada ste uradili ovaj postupak kao ja, vidjet ćete da je vaš Windows mnogo brži i provjerite FPS u igrama. No imamo još jedan mali detalj ovdje, tako da pritisnite desni klik na radnu traku i otvorite Task Manager. Prijeđite ovdje na pokretanje i vidjet ćete ovdje vaše aplikacije. Svaka aplikacija ovdje koja vam ne treba, samo idite desni klik i idite u nemogući. I tako uradite za svaku aplikaciju koja mislite da vam ne treba. Jer aplikacije koje rade u pozadini mnogo vuku FPS i mnogo terete vaš računar. Kada ste to uradili, otvorite opet Windows dugme i upišite %tmp, opet %, i pritisnite Enter i pritisnite Ctrl+A i obrišite sve u ovom folderu. Idite ovdje na preskoči, ispraznite kantu za smeće. Idite da. I kada su radili ljudi sve ove postavke kao ja, vidjet ćete da je vaš PC ili vaš laptop prešao u novo stanje, tačnije imate mnogo brži komp i mnogo jači komp. Ljudi moji, hvala još jednom što ste gledali ovaj klip, nadam se da vam je puno pomogao što se tiče FPS-a u vašim igricama. Još jednom podijelite sa svojim drugarima klip, a mi se vidimo u nekom drugom. Ćao braćo.